Viteško alkarsko društvo Sinj nije samo obična puka udruga. Viteško alkarsko društvo i alkari su simbol ne samo cetinskog kraja, ne samo naše županije, ne samo Hrvatske. Oni su simbol cijele Europe. Ja sam se u to imao priliku uvjeriti i proljetos kad smo bili na Sardiniji kod njihovih prijatelja, gdje smo sklopili određene poslovne dogovore za razvoj konjičkog sporta na području cetinskog kraja. Njihov ovogodišnji raniji dolazak u Splitsko-dalmatinsku županiju vezan je za poziv nama u županiji prisustvovanju iznimno vrijednoj manifestaciji u Beču koja će se događati u drugoj polovici lipnja mjeseca. Ja bih iskazao veliko poštovanje županu na podršci koju nam pruža u našem radu i to nam ova podrška županije, podrška turističke zajednice nam daje snagu da još jače i još žešće upremo projekte koje planiramo. Zašto je Alka bitna? Bitna je zato što održava jednu kulturnu vrijednost cetinskog kraja, županije pa i Hrvatske države. Jednu kulturnu vrijednost koju smo mi želimo da je predstavimo i van. Dakle, čitava ova naša priča o internacionalizaciji Alke je da Europa, da svijet upozna hrvatsku kulturu s kojom možemo biti ponosni.